Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Polaganjem cvijeća na centralnom spomen obilježju braniteljima grada, danas je u Goraždu počela višednevna tradicionalna manifestacija Dani otpora u Bosansko-Podrinjskom kantonu. Manifestacija se organizira u znak sjećanja na 4. maj, dan kada je počela opsada grada na Drini, koja je trajala 1336 dana i u kojoj je ubijeno više od 4000 osoba, većinom civila. Iako je zajedno sa Žepom, Srebrenicom i Bihaćem UN Goražde proglasio zaštićenom zonom, napadi na grad nisu stali. Opsada grada trajala je sve do potpisivanja Dejtonskog sporazuma. A u Rijeci je svečano otvoren Islamski centar. Arhitektonski interesantno zdanje mnogi nazivaju najljepšom džamijom u Evropi, a idejni je projekt pokojnog kipara Dušana Džamonje. Ovaj vjerski objekt prije svega plijeni svojim estetskim izgledom. Poruke koje otvaranje Islamskog centra šalje u svijet su izuzetno pozitivne, poručili su najviši zvaničnici i vjerski poglavari iz naše zemlje i Hrvatske. Građevina sa 6 kupola prostire se na oko 5300 kvadratnih metara. Ima 4 etaže na kojima su džamija sa pratećim prostorijama, uredi uprave Međlisla Islamske zajednice Rijeka, kongresni centar, dvorana, restoran, društvene prostorije, stanovi kao i podzemna garaža. Ova prekrasna građevina je umjetnički doprinos jednog od najznačajnijih suvremenih hrvatskih kipara, Dušana Džamonje. S pogledom na Kvarnerski zaljev, čini se kao da je izrasla iz mediteranskog podneblja. Smještena na ovom brdu, u blizini nekoliko kršćanskih bogomolja, šalje poruku da su različitost i zajedništvo i mogući i dobri. Hrvatska je dobro mjesto za život Bošnjaka muslimana. Način na koji je riješen njihov status može biti primjer i drugim europskim zemljama. Oni ovdje žive slobodno i ostvaruju u punoj mjeri svoja nacionalna i vjerska prava. Uvjeren sam da će to tako biti i u buduće. U izgradnju centra uloženo je više od 20 miliona maraka, a investitor je Međlis Islamske zajednice Rijeka sa brojnim sponzorima. Najviše novca za izgradnju centra osigurao je Katarski emir, stoga će kongresni centar nositi njegovo ime. Drago mi je što je ovaj velebni vjerski i kulturni spomenik nikao baš ovdje, u našem gradu, u kojem živi veliki broj naših sugrađana islamske vjeroispovijesti. Svojom ljepotom i namjenom Džamonjina džamija izvrsno se uklapa u ono što Rijeka jest, evropski grad koji pruža jednake mogućnosti svim svojim građanima. Današnji događaj u svojoj punoj pozitivnoj simbolici nadilazi kontekst odnosa dvije susjedne zemlje i šalje dobre signale cijelom svijetu, a posebno ovoj našoj regiji nakon svih dramatičnih dešavanja u bliskoj prošlosti. Uvjeren sam da smo svi zajedno na novom početku i da će stabilnost i prosperitet biti ključne odrednice budućih odnosa u ovom dijelu Europe. Vjerski i politički lideri poručili su kako je ovo korak naprijed u stvaranju društva tolerancije i dijaloga, te značajan doprinos miru i harmoniji. A na današnji dan prije 33 godine umro je Josip Broz Tito, predsjednik Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Svake godine na godišnjicu Titove smrti u kuću cvijeća u Beogradu u kojoj je sahranjen dolaze simpatizeri iz cijele bivše Jugoslavije. Umro je drug Tito. To su večera saopštili Centralni komitet Saveza komunista Jugoslavije i predsjedništvo Socijalističke federativne republike Jugoslavije, radničkoj klasi, radnim ljudima i građanima, narodima i narodnostima Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Josip Broz Tito umro je 4. maja 1980. godine u Ljubljani u 15 sati i 5 minuta. U trenutku kada je objavljena vijest, sve je stalo. Prekinula se i utakmica između Crvene zvezde i Hajduka. Sahranjen je 4 dana kasnije, 8. maja u Beogradu u kući cvijeća. Titina sahrana bila je najposjećeniji pogreb nekog državnika u 20. stoljeću. Prisustvovalo joj je oko 700.000 osoba, među njima 209 državnih i partijskih delegacija iz 128 zemalja.
Josip Broz Tito rođen je u Kumrovcu 1892. godine. 1920. postao je član komunističke partije, a zatim i njen sekretar. Bio je jedan od osnivača pokreta nesvrstanih, a kao austro-ugarski kaplar učestvovao je i u Prvom svjetskom ratu. Više od 10,5 kg marihuane na ilegalnom tržištu vrijedne oko pola miliona kuna pronašla je policija u automobilu bosansko-hercegovačkih registarskih oznaka na graničnom prijelazu Vinjani Donji, saopćila je Splitsko-dalmatinska policijska uprava. Policija je uhapsila i podnijela prijavu protiv 31-godišnjeg vozača, a droga i automobil Audi, prepravljen za krijumčarenje, su oduzeti. Izraelska vojska izvela je zračni napad na Siriju u petak ujutro, ali se za njega tek sada saznalo, jer ga u početku niko nije htio potvrditi. Navodno, cilj je bio uništiti pošiljku oružja namijenjenu militantnom pokretu Hezbollah. Ovo je drugi takav napad ove godine, a izveden je iz zračnog prostora Libanona. Ovaj napad potvrdili su visokorangirani izraelski zvaničnici, iako nije tačno precizirano gdje se dogodio. Prema izraelskom sigurnosnom izvoru, odobrio ga je sigurnosni kabinet premijera na tajnom sastanku u četvrtak naveče. Ranije je potvrđeno da cilj napada ovog puta nije bila tvornica hemijskog oružja, nego, prema američkim izvorima, neka vrsta skladišta ili zgrade. Libanonske vlasti su izvijestile o neobično intenzivnoj aktivnosti izraelskih zračnih snaga iznad njihovog teritorija u četvrtak i petak, a pretpostavlja se da se radilo o nadgledanju mogućih isporuka oružja između Sirije i Libanona. Napad se dogodio u vrijeme dok Sjedinjene Američke Države i njeni saveznici razmišljaju kako da odgovore na indikacije da se režim u Siriji koristio hemijskim oružjem. Iako se špekuliralo da bi jedan od odgovora mogla biti i vojna intervencija, američki predsjednik je tu mogućnost odlučno odbio. Ne vidim scenarij u kojem bi vojne trupe, američke vojne trupe u Siriji, mogle donijeti išta dobroga, ne samo za Ameriku, nego i za Siriju. Izrael je u prošlosti jasno davao do znanja da je spreman pribjeći sili kako bi spriječio da se oružje sirijskog režima, uključujući i ono hemijsko, transportuje Hezbollahu u Libanon. To je potvrđeno u siječnju ove godine, kada je Izrael bombardirao konvoj u Siriji, kojim se vjerovatno prevozilo oružje za Hezbollah. A u vrijeme dok svi svjetski mediji izvještavaju o zračnom napadu Izraela na Siriju, sirijski predsjednik Bašar al-Asad posjetio je kampus univerziteta u Damasku kako bi otkrio statuu posvećenu mučenicima koji su izgubili živote u dvogodišnjem građanskom ratu. Iako se rijetko pojavljuje u javnosti, ovo je njegovo drugo pojavljivanje ove sedmice. Snažan tornado pogodio italijansku regiju Emiliana Romana. Povrijeđeno 11 osoba, oštećeno nekoliko kuća, te je uništen dio usjeva. Na svom destruktivnom putu čupao je drveće, te su putevi bili privremeno blokirani. Guverner ove regije proglasio je vanredno stanje. Za 10 minuta koliko mu je trebalo da dođe do ovdje, postao je ogroman. Dok se približavao, činilo nam se da se njegov lijevak sve više povećava. Kada je nastao u Modeni, bio je velik oko 20 metara, ali se onda povećao. Belgijske vlasti evakuirale su oko 300 osoba zbog požara koji je izbio u vozu sa hemijskim toksičnim proizvodima nedaleko od luke Gent. Voz je iskočio iz tračnica i zapalio se oko 2 sata jutros. U nesreći niko nije povrijeđen, ali je 5 osoba primljeno u bolnicu jer su se osjećali loše. Požar je zahvatio 3 cisterne pune hemijskih spojeva za proizvodnju plastike. Vatrogasci su, kontrolirajući požar, pustili da vagoni izgore jer bi gašenje vodom prouzrokovalo oslobađanje toksičnog dima. A veliki požar koji hara sjeverozapadno od Los Angelesa gotovo se udvostručio. Požar je do sada progutao oko 4000 hektara vegetacije. U gašenju sudjeluje gotovo 1000 vatrogasaca uz podršku 8 helikoptera i 6 kanadera. Vatrogasci su objavili da kontroliraju 20% požara, kao i da je ponovo otvorena autocesta na Pacifičkoj obali koja je morala biti zatvorena zbog velikog dima. A čapljinski vatrogasci prošle su godine zabilježili preko 500 požara. Najveći je to broj registriranih vatrenih stihija u ovom dijelu Bosne i Hercegovine. Uprkos teškim financijskim uvjetima rada, spremni su i za ovu godinu. Demonstrirajući pokaznu vježbu, vatrogasci Čapljine poručuju: spremni smo za gašenje požara.
Ovo je jedan od dokaza da smo se dobro pripremali, da smo spremni za predstojeću sezonu. Mi imamo znači dovoljno materijalno-tehničkih sredstava. Imamo dovoljno ljudstva, znači imamo 18 profesionalnih vatrogasaca. Sa njima danas i vatrogasci iz Metkovića sa kojima odlično sarađuju, te Hercegovačka gorska služba spašavanja obučena za spašavanje iz nepristupačnih terena. Mnogo puta nas intervencija nanese na zajednički put i onda zaista i ne gledamo je li to metar u BiH ili metar u Hrvatskoj. A zadnji put, evo, najiskreniji, oni su nam došli pomoći kada je gorio Predolac u Metkoviću, dakle, na poziv. Čak su se sami ponudili, mi smo prihvatili pomoć. Gorski spašavatelji nisu obučeni prije svega za spašavanje iz požarnih područja, što se tiče nekih širokih razmjera. No, u svemu tome, ipak, uvijek imamo svog kadra za spašavanje. Čapinski vatrogasci prošle godine bilježe preko 500 požara, traže i pomoć većih nivoa vlasti kada su u pitanju financijska sredstva, jer, kako ističu, u tome im samo pomaže općina Čapljina. Sarajlije su danas imale priliku vidjeti kako su izgledali automobili od prije skoro 100 godina. Poznati oldtimeri bili su izloženi u centru grada te su mamili poglede. Mnogo je onih koji imaju predrasude prema ženama kao vozačima, a smatra se i da žene u automobilima znaju mnogo manje od muškaraca. Usuprotno nas je uvjerila vlasnica starog automobila, marke Renault Caravella iz 1966. godine. Ovo je automobil koji ima sve 4 diskočnice, što je u to vrijeme bila inovacija. Dizajnirao ga je Talijan, zato i podsjeća na Alfa Romeo. Ovo je sportska varijanta automobila, dolazi sa tvrdim krovom i sa ovom varijantom mekanog krova koji se može skinuti. Boja i oblik ovog oldtimera naročito se dopadaju pripadnicama ženskog pola. Automobil sam dobila na poklon od oca kada sam završila srednju školu. S obzirom da je uvijek u mojoj porodici bilo nekih starih automobila, ljubav prema njima je definitivno nasljedna. Tako sam ja uvijek željela da imam svoj automobil. Ovaj mi se naročito svidio zato što ga je svojevremeno vozila Brigitte Bardot. Majin automobil samo je jedan od nekoliko desetina vozila koja učestvuju na 21. oldtimer susretima u Sarajevu. Učesnici iz nekoliko zemalja ponosno predstavljaju građanima Sarajeva svoje ljubimce, što je posebno oduševilo one najmlađe. 42 su posade uz 15 motora, najstariji je Ford A iz 1917. koji je došao iz Mađarske. Posade su, kako rekao, iz Mađarske, Slovenije, Hrvatske, Srbije, Bosne i Hercegovine. Prvi put imamo posade iz Makedonije, znači prijateljstvo i ljubav se širi i dalje. Program će biti nastavljen sutra u 10 sati, kada će učesnici ići na Art Mejdan, a oni koji su danas propustili priliku da vide kako su izgledala vozila prije nekoliko decenija, moći će to učiniti sutra, kada će se ispred Narodnog pozorišta birati najljepše izloženo vozilo. A zanimljivi snimci stižu nam iz Rima. Naime, više od 500 majstora tetovaže iz cijelog svijeta okupilo se na trodnevnom skupu kako bi pokazali svoje umijeće oslikavanja tijela. Među najpoznatijim tatu majstorima u Rim su stigli Amerikanci Shane O'Neill, poznat po portretima u boji, i Nick Malasto, slavan po hiperrealizmu, te Pili Mu, pionir plemenskog tradicionalnog tatu oslikavanja.